Čitanje druge knjige o Samuelu. U one dane dođeše sva plemena izraelska k Davidu u Hebron i rekoše: Evo, mi smo od tvoje kosti i od tvoga mesa. Već prije, dok još Saul bijaše kralj nad nama, ti si upravljao svim pokretima Izraela, a Gospodin ti reče: ti ćeš pasti narod moj izraelski i ti ćeš biti knez nad Izraelom. Tako dođoše sve starješine izraelske kralju u Hebron, a kralj David sklopi s njima savez u Hebronu pred Gospodinom. I pomazaše Davida za kralja nad Izraelom. Riječ je Gospodina. Obradovah se kad mi rekoše: hajdemo u dom Gospodnji. Eto, mnoge nam već stoje na vratima tvojim, Jeruzaleme. Jeruzaleme, grade čvrsto sazdani i kao ujedno saliveni, onamo ulaze plemena Gospodnja. Po zakonu Izraelovu da slave ime Gospodnje, ondje stoje sudačke stolice doma Davidova. Poslanice Svetoga Pavla apostola Kološanima. Braćo, zahvaljujemo Otcu koji vas osposobi za dioništvo u baštini svetih u svjetlosti. On nas izbavi iz vlasti tame i prenese u kraljevstvo Sina ljubavi svoje, u kome imamo otkupljenje, otpuštenje grijeha. On je slika Boga nevidljivoga, prvorođenac svakoga stvorenja. Ta u njemu je sve stvoreno na nebesima i na zemlji, vidljivo i nevidljivo. Bilo prijestolja, bilo gospodstva, bilo vrhovništva, bilo vlasti. Sve je po njemu i za njega stvoreno. On je prije svega i sve stoji u njemu. On je glava tijela crkve, on je početak, prvorođenac od mrtvih, da u svemu bude prvak, jer svidjelo se Bogu u njemu nastaviti svu puninu
i po njemu, uspostavivši mir krvlju križa njegova, izmiri sa sobom sve, bilo na zemlji, bilo na nebesima. Riječ Gospodnja. Blagoslovljen onaj koji dolazi u ime Gospodnje, blagoslovljeno kraljevstvo Oca našeg Davida koji dolazi. Gospodin s vama. Čitanje Svetoga Evanđelja po Luki. Ono vrijeme podrugivali se Isusu glavari s narodom. Drugi je spasio, neka spasi sam sebe, ako je on Krist Božji izabrani. Izrugivali ga i vojnici, prilazili mu i nudili ga octom govoreći, ako si ti kralj židovski, spasi sam sebe. A bijaše i natpis ponad njega, ovo je kralj židovski. Jedan ga je od obješenih zločinaca pogriđivao, nisi li ti Krist, spasi sebe i nas. A drugi ovoga prekoravaše. Zar se ne bojiš Boga ni ti koji si pod istom osudom? Ali mi popravni, jer primamo što smo djelima zaslužili, a on ništa opako ne učini. Onda reče, Isuse, sjeti me se kada dođeš u kraljevstvo svoje. A on će mu, zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Riječ Gospodnja. Hvalji si, Marija. Draga braćo i sestre, danas na svetkovinu Krista Kralja ne možemo, a ne upitati se ko je uistinu naš kralj. Na to pitanje čovjek sebi treba stalno davati odgovor ko je moj kralj. Mi znamo kad se zarate narod, što se dogodi? Svak se bori za svoga kralja, za svoje kraljevstvo.
za čije se ili koje se kraljevstvo mi borimo. Najbolje nam ocrtava današnje evanđelje na čijoj je strani čovjek i tko je njegov kralj. Pismeni ljudi, učeni ljudi, ljudi koji su govorili o Bogu, koji su propovijedali Boga, ljudi koji su govorili da vjeruju u Boga. Što učiniše? Razapeše Sina Božijeg. I u tom nisu samo glavari svećenički, nisu samo pismoznanci i zakonoznanci, nisu samo razne sljedbe vjerske sudjelovali, nego i narod. I narod je u tome sudjelovao, da je izrugivao Isusa Krista, Sina Božjeg. I tko stade u obranu njegovu, dok se visi na križu? Toliko smo puta čuli. Izabra Bog ono što nije, da uništi ono što jest. Evo upravo ovim riječima, ovom događaju, to se zbilo. Čovjek, za koga bi mi rekli da nema uopće morala, jer je razvojni. Čovjek za kojega bi rekli da nema trun vjere, jer je razvojni. Čovjek za koga bi trebali misliti kako je i zaslužio što ga se osudilo. Ali taj čovjek, svjestan svojih grijeha, reče Isusu, sjeti me se kad dođeš u svoje kraljevstvo. Taj čovjek. Dakle, taj čovjek posrami sve pismeno, sve vjersko, sve sveopće. On posrami, on razbojnik posrami. One koji misle da nešto znaju. Zar se to isto nije dogodilo i 90. godina? Zar to isto se nije dogodilo 90. godina? Kada je naš narod bio razapinjan. Di je ta kršćanska Evropa? Di su ti kršćani istoka i zapada? Gdje su bili? Što su radili? Gledali su dokle se mi međusobno ubijamo. Ili bolje rečeno, dokle nas ubijaju, masakriraju. Gledali su. I ništa nisu učinili. Možemo li zamisliti? Možemo li zamisliti da jedan kršćanin u križ Isusa Krista ispuca čitavi sanžer meta, čitavi redenik? To kršćan. Je li to kršćan koji zapali tuđu crkvu? Je li to kršćani koji razori tuđu crkvu? Je li to kršćani koji dan danas šuti dok majke čekaju svoje sinove? Ma ne da im se vrate živi, nego mrtvi da nađu bar jednu kost. Jednu kost da nađu. I to su kršćani. I to su oni koji nas vode, draga braćo i sestre. I kakvo je to kršćanstvo? I postoji li uopće kršćanstvo? I postoji li uopće to da je Krist naš kralj? Jer da je Krist kralj kršćana, ne bi se ovo događalo u Ukrajini što se događa. Ne bi Rusi napali Ukrajinu i ne bi tamo ubijali ukrajinski narod za koji kažu da su i oni Rusi. A što mi svi gledamo? Što mi svi u biti svi radimo? Gdje je taj to istočno kršćanstvo? Gdje je to zapadno kršćanstvo? Postoji li uopće to? Upravo zato, draga braćo i sestre, jer ne postoji. Jer nismo stavili Krista za kralja. Mi se međusobno ubijamo i ubijat ćemo se. Uzemat ćemo puške i morat ćemo ih uzeti. Jer smo na to prisiljeni. Jer nas se to jedino i uči. A koji ćemo mi jezikom govoriti? Govorimo li mi kineski?
Govorimo li mi japanski? Zašto ne govorimo tim jezikom? Pa zato što ga nismo učili. Jezik koji ga učimo, znači mi ga i govorimo. Koji jezik govori današnja Evropa? Koji jezik govori današnji svijet? Je li to jezik ljubavi? Je li to jezik kojega je Krist propovijedao i govorio i izgovarao? Jesu to njegovi zakoni? Upravo jer mi ne govorimo jezikom Isusa Krista. Jer mi ne upotrebljavamo riječi Isusa Krista kao što ih je On upotrebljavao. Jer mi ne činimo ono što nam je On rekao. Proživljavamo ovo što proživljavamo od ove zemlje koja bi trebala biti predvorje raja. Mi smo napravili predvorje pakla, ako ne često puta i pakao. I to užasnije nego pakao. A može li biti užasnije? Krist razapet na križu. Razapet. Malo je bilo što su ga razapeli. Pa se još i smjekuju s njim. Podruguju mu se. Izruguju mu se. I što su dobili? I što se dobiva uopće kada se čini zlo? Što se može uopće dobiti? Ne može ništa, draga braćo i sestre, nego propast i put u propast. Zato ova današnja sveta trebala bi nam otvoriti oči da moramo staviti ne ovozemaljske probisvijete, ne ovozemaljske probisvijete za svoje kraljeve i upravitelje, nego Isusa Krista. I sve njih koji žele vladati s nama, prisiliti da se vrate Kristu. Ako ne slušaju Krista, nismo dužni ni mi njih slušati. Ni mi njih nismo dužni slušati. Jer jedan je kralj, Isus Krist. I niko drugi. I ne postoji nitko tko je tako svjedočio ljubav kao On. I ne postoji nitko tko je tako propovijedao ljubav kao On. A što vi danas propovijedaju? Natječu se ko će imati opasnije i razornije oružje, ko će imati, dakle, veću moć uništavati čovjeka i vladati s čovjekom. I mi, kao što i onda narod išao za svojim vođama, i mi tako iđemo za svojima, misleći da će nam oni donijeti mir i radost. A jesu li nam donijeli? Borili smo se 90. godina. Gdje su danas hrvatski branitelji? Najveći broj pod zemljom. Jedan dio domovine. A jedan dio je izvan domovine. Izvan domovine. Ko je kriv? Oni koji ne slušaju Krista. Koji ne slušaju Krista, kršćanima se nazivaju. Oni koji donose zakone koji su suprotni Kristove riječi. Ne samo da nas istjeravaju iz vlastite zemlje, nego nas sve više i više čine siromasima. A mi želimo li kakvu takvu budućnost, kakvu takvu slobodu? Vratimo se Kristu. Vratimo se Kristu, jer jedino je On sposoban donijeti nam i mir i radost. Jedino je On sposoban ostvariti naše ovozemaljske želje, a to je biti sretni na ovoj zemaljskoj kugli. Ne mogu, a ne spomenuti vukovarske žrtve, škabrinske žrtve, žrtve Domovinskog rata i sve žrtve. Pozivam i molim i Boga i čovjeka da se razdrma savjest oni koji znaju di su nestali
I neka napokon progovore, neka progovore i vrate bar onim koji su ostali iza njih dio njihova tijela, ako ga već nema čitava. Jer neće biti mira i ne može biti mira na ovoj zemlji dokle god čovjek nije čovjek. A kakav je to čovjek? Koji kukavički šuti onom što je učinio, šuti onom što su drugi učinili, a on za to zna. I to je čovjek. To je kukavica. Ako si kadar već ubiti čovjeka, pa budi bar toliko hrabar, pa reci gdje se nalaze kosti poginulih. Jedino tada i tako može biti mir. I bio mir. A bit će, ako Krist bude vodio nas. Nek nas vodi. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, braćo i sestre, čovjek traži spasenje, a ruga se spasitelj. Što se na takav način može postići? Samo propast. Stoga obratimo se Gospodinu srcem i dušom, te recimo zajedno. Recimo zajedno, oprosti nam, Gospodine, i smiluj nam se. Gospodine, zovemo te svojim kraljem i nazivamo se tvojom crkvom, a često se klanjamo ovozemaljskim kraljevima i služimo njihovim probicima na štetu i vlastitog i tuđeg spasenja. Pomozi nam to uvidjeti i s tim prestati, molimo te. Oprosti nam, Gospodine, i smiluj nam se. Gospodine, ne samo da su neprijatelji crkve protiv crkve, nego su često i oni koji predstavljaju crkvu protiv crkve te joj nanose ogromnu štetu. Papu našega Franja i sve pastire crkve ispuni svojim duhom, svetim duhom, te povedi putem kojim si ti išao, molimo te. Oprosti nam, Gospodine, i smiluj nam se. Gospodine, u tvoje su ime glavari s narodom izrugivali onoga koga si ti poslao i bili uvjereni u ispravnost onoga što čine.
Pomozi nam prepoznati što činimo s onima koje nam šalješ i zato se istinski pokajat, molimo te. Oprosti nam, Gospodine, i smiluj nas. Gospodine, često uspoređujemo svoju žrtvu s tvojom žrtvom, svoju patnju s tvojom patnjom. I žrtve Vukovara, Škabrnje i sve žrtve Domovinskog rata promatramo kroz tvoj križ, kako bismo svoj križ učinili lakšim. Svjesni ne samo da si razapet i da ti je kopljem proboden bok, nego da te uništava sve ono što tebe predstavlja, počevši od predmeta pa sve do čovjeka. Što drugo nego reći, molimo te, oprosti nam, Gospodine, I smiluj nas. Gospodine, Tvoga Sina, a našega Spasitelja i Kralja, razapeli su, ubili, skinuli s križa i dopustili njegovoj i našoj majici da ga primi u krilo. Mnogi suborci, mnoge majke, očevi, žene, djeca, braća i sestre ne znaju gdje su njihovi najmiliji skončali. Ne znaju ni gdje se jedna jedina njihova kost nalazi, a kamoli čitavo tijelo. Uznemiri savjesti onih koji to znaju i razveži im jezik da napokon progovore i kažu gdje su nestale žrtve Vukovara, Škabrnje i Domovinskog rata, kako bi ih bar dostojno pokopali. Molimo te. Oprosti nam, Gospodine, i smiluj nas. Gospodine, našu pokojnu braću i sestre, osobito žrtve Vukovara, Škabrnje, te sve žrtve Domovinskog rata, primi u svoj očinski zagrljaj i obdari ih radošću gledanja Tvoga lica, molimo te. Oprosti nam, Gospodine, i smiluj nam se. Gospodine, pokazao si nam po svome Sinu kako bi se trebao odnositi čovjek prema čovjeku, osobito kako bi se trebao ponašati onaj koji želi s drugima upravljati i vladati. Upravo jer se čovjek, pogotovo onaj koji čezne za vlašću, ne ponaša tako, u tebi prepoznajemo kralja i tebe nazva smo kralja. Pomozi i učini da se ne samo mi, nego čitav svijet klanja jedino tebi kralju, kralju na svim kraljevima, koji živiš i vladaš u vijeke vjekova. Amen. Sad će biti prinos darova.